Ustavom Savezne Republike Jugoslavije, nije važno koji je član, strogo je bilo utvrđeno da je crkva odvojena od države. Uvođenje verske nastave u državne škole, izvedeno, tako da kažem, preko noći, sasvim izvesto da je moglo da, tako da kažem, pokrene neku vrstu političkog revolja. Zašto je to trebalo da se uradi? Pa kad bi se sad prisjetili tog vremena sa svim njegovim, tako da kažem, obeležima, onda je bilo savršeno jasno i ne treba Beba Popović da mi kaže, i ne znam, ovaj Jovanović, da je to bilo tog jutra izvedeno i tako dalje zbog toga i toga. To je jedna stvar stvarno. A druga stvar, pravni argumenti koji su bili uključeni u sve to, a dragane moje, ih ovde nisam, taj neostrašćen deo nisam stigao da izdeklemujem, bio je potpuno, tako da kažem, ignorisan. Njega čak ni Ustavni sud, da sam pročitao sve kompletno, 2 godine Ustavni sud, sve od Vučetića do Čiplića, sedi i razmišlja šta da odgovori. I 8 tačaka Ustavni sud, ja vas molim, te svoje odluke, donosi isključivo političke argumente na kojima temelje tu svoju odluku. Nijedan pravni, tako da kažem, osnov nije u svemu tome iskorišćen. Ako vam ne smete, ja ću sve to da čitam sada red. Dakle, ja sam tako reagovao i mislim da nije u redu. Da posle svega ono što mi naše deci priređujemo, od onog pre bombardovanja, za vreme bombardovanja i posle, da se onda još uvedu, tako da kažem, crne i neke druge mantije u školu. To je moje mišljenje. Nemam šta da dodam više. Hvala. Evo da bismo zatvorili krug od početka do kraja, ponovo profesor Gavrilo Đorđević. Ja samo koristim priliku da pozdravim gošću iz Bugarske, doktorku Novku Bogomilovu. Ona razume šta ja pričam i da kažem da je ona iz Instituta za filozofiju Bugarske akademije nauke, jedan od poznatijih bugarskih filozofa religije, da je urednik njihovog vodećeg časopisa za filozofiju i da je vrlo poznata u evropskim okvirima sa mnogo objavljenih radova skoro na većini evropskih jezika, od italijanskog, nemačkog do Amerike, znači vrlo ugledna gošća. Što se nije moglo baš videti ponome po temi, pošto je govorio o jednom pravnom aspektu i tako dalje. Verovatno je to u pitanju neki projekat gde ona mora da se bavi tom regulativnom odnosa države i crkve. I s obzirom na ovu aktualnu priču o našem nacrtu zakona o verskoj slobodi, kako se je zvati, hteo bih nju konkretno da pitam. U Bugarskoj, bar onoliko koliko ja znam, možda do tog zakona, do 2002. godine, je bila strašna diskriminacija verskih zajednica. U tom smislu što su neke verske zajednice mogle da se registruju kao religiozne organizacije, i znači imaju jedan poseban tretman odgovarajući i tako dalje, a druge verske zajednice su registrovane kao kod nas nevladine organizacije, tretirane su kao društvene organizacije i uopšte im nije, bile su žigosane te druge. Naprimer, dešavalo se da, realno stanje, naprimer, baptisti su registrovani kao verska organizacija, koliko toliko nacionalno pravno uz bugarskom sve, rimokatoličke ove druge, islamsku zajednicu, a Jehovini svedoci ili neke struje pentekostalizma nikakve šanse, nego faktički ne postoje kao versko, nego kao udruženje građana, što je bio i pokušaj u nekim nacrtima naših zakona da se napravi tako dvojni kriterijumi koji uopšte nisu ni civilizacijski, ni pravni, bilo kako da gledate i tako. A ja hoću da pitam nju, da li je to ostalo tako ili nije? Da li ima dvojno registrovanje? Ne, ne. Hvala za predstavljanje i za vopros. Ако аз съм тук и зная как стоят нещата в Сърбия и законово и в религиозните общности, това е благодарение също и на книгите, които издава Юнир на професор Джорджевич и на това, че ме карате на техните конференции, в резултат на което сега работих и по един проект към Отворено общество, правя сравнение между тези 3 държави – Сърбия, Македония и България, и мисля, че така целта ми е да покажа тяхното движение, макар и бавно, към европейските стандарти. И това нещо е в интернет вече. Мисля, че това е добре за нас.
на вашия въпрос, не, в този закон няма такова разделение. Нещо повече, там въобще не е указана тази възможност за регистриране като неправителствени организации. Просто са дадени права на всички кандидатстващи да се регистрират като религиозни организации, които се движат като организации с нестопанска цел. И тази регистрация вече е към съда, не е към дирекцията по вероизповедания, което е голямо равноправие, наистина. А що се отнася до... Напълно сте прав, нали, че това го имаше преди, той е двоен стандарт. Сега той вече не съществува и мисля, че има така много широк разрешителен режим. Около 31 общности са регистрирани сега в България по този закон. Що се отнася до това, дали да нямаме илюзии, че във всички европейски страни също има пълна свобода по отношение на религиозните общности. В Франция, в Испания и свидетели на Йехова, и Сантологичната църква и ред други, не също не им се дават права. Там също е въпрос на конкретно решение, така че да не отивам от едната крайност пък в другата, напълно, с един напълно така разрешителен режим към всичко. Мисля, че само в Германия, независимо дали има легален статус или не, има пълно право на дейност. Само в Германия, германско. Така че, но професор Джорджович, вие знаете, че то не е въпрос само на закон, то е въпрос и на социално-психологическа атмосфера, на предразсъдъци или липса на такива предразсъдъци в масовата психология. Мисля, че и най-прекрасният закон, ако работи в среда, в която има предразсъдъци, няма да има резултат. Аз мисля, че това е също много важно, борбата срещу тези, а в общественото мнение, знаете, като автор на книга «Секти и култове», че общественото мнение е доста критично настроено срещу новите религиозни движения. И това, че в нашите закони има пълно разрешаване на тези въпроси, не означава, че в действителността беше. Така си мисля по нас. Използвам случая само да ви запитам дали остана в четвъртия драфт това разделение на традиционни, исторически и нови и сръбската, на тези четири типа. Да вам кажем. Има, защото много се критикува точно за това разделение. Ясно, тое се доста критиковало, то е остало и в овој најновијој верзији. Меѓутим, дато е објашњење и ево само у вези са тим да вам кажем о чему се ради. Значи, član Савета Европе, односно експерт Савета Европе, професор Малком Еванс са Универзитета Бристол у Великој Британији у својој анализи преднацрта закона о верским организацијама у Србији, то је значи материјал од 4. марта 2005. године, је рекао да признање специјалне улоге коју је имала одређена верска традиција или су је имале одређене верске традиције у животу државе саме по себи нису инкомпатибилне са Европском повељом о људским правима. I da vam kažem, bilo je puno primetbi OEPS-a prema ovom našem prednacrtu na ovom sastanku koji smo sa njima imali, međutim, apsolutno nijednu oni primetbu u ovom smislu nisu imali zbog toga što sve crkve i verske zajednice, mislim da imaju tu svoje mesto i taj pravni kontinuitet je uspostavljen znači, u odnosu prema ovim svim takozvanim tradicionalnim i istorijskim verskim zajednicama, uspostavljen je, to sam pokušao ovde da prikažem, u ovim zakonima od ranije koji su postali i tako dalje, a sve protestantske i sve druge, znači male ili manjinske, kako profesor Đorđević kaže, verske zajednice, našle su svoj kontinuitet u zakonodavstvu socijalističke Jugoslavije, znači ova dva zakona, osnovnom zakonu iz 53. i ovim zakonima republičkim i pokrajinskim iz 77. i tih godina, tako da su oni potpuno zadovoljni, pogotovo protestanti. Oni su u prvom trenutku bili veoma nezadovoljni i podigli su ovako veliku medijsku jednu, da ne kažem, kampanju, zbog toga što su u toj prvoj verziji pokušani da se stave kao udruženja građana, što je, mislim, pravom kritikovanom i tako dalje,
Međutim, sada je se došlo dokle da se potpuno prihvatile te konvencije evropske, da svi imaju pravo, svako ima pravo i da se od toga polazi, znači, o verskim slobodama i da se mogu prijavljivati ko hoće, ko neće, ne mora, ali da opet ima isto pravo. Hvala. Hvala svima na učešću i Davide takođe, u Kanadi je sve sreće na kako su i druge učenja.